Svakoga dana u Hrvatskoj se otkriju 2 do 3 nova oboljela od nekog oblika hepatitisa. Trenutačno je oko 100.000 bolesnih. U svijetu ta brojka seže do 500 milijardi ljudi. Simptoma nema, pa mnogi bolest mogu nositi i više od desetljeća. Svjetski dan svjesnosti o virusnim hepatitisima. Hrvatska će ovoga tjedna obvezati na donošenje akcijskog plana za prevenciju i suzbijanje tih bolesti. Imam ja majicu, evo, jesam li ja broj 12, a zadnja kad sam se testirala nisam bila broj 12, ali nikad ne znate. Svjetska kampanja Jesam li ja broj 12 pokrenuta je prošle godine, a trajat će sve do 2012. Bazirana je na činjenici da podaci Svjetske zdravstvene organizacije govore da svaki 12. stanovnik planeta Zemlje ima kronični hepatitis B ili C. U Hrvatskoj od nekog oblika hepatitisa boluje oko 100.000 ljudi, a na godinu se zarazi novih 300 do 400. Put prijenosa je najčešće, odnosno krvni i spolni put. Tih hepatitisa ima puno, različitim slovima abecede su označeni, ali su u stvari opasni u onom trenutku kad se razviju u kroničnu bolest, a to se radi sa hepatitis, odnosno to razvijaju hepatitis B i hepatitis C. Hepatitis B najčešće se prenosi spolnim putem. U 80% slučajeva glavni prijenosnici hepatitisa C su narkomani zaraženi virusom. Dakle, u spolnim kontaktima ovisnika sa njihovim partnerima na taj se način širi bolest. Uz narkomane u nas postoji još jedna rizična skupina. To su branitelji, odnosno sve osobe na ratom pogođenim područjima. Zašto? Jer se od travnja 93. počela u stvari tek testirati krv na hepatitis C. Osoba može godinama biti zaražena, a da to ne znate, na taj način nesvjesno može širiti infekciju. Simptomi su umalo pa nevidljivi. Najčešći je kronični umor. Ljudi uopće nemaju simptome, 10-15 godina, oni lijepo mirno žive, što je s jedne strane dobro, ali onda kroz nekih 20 godina mogu dobiti već simptome oštećene, teško oštećene jetrne funkcije kad se razvije ono što ne želimo, kad se razvije ciroza. Liječenje stoji oko 70.000 kuna, koje uz potrebnu dokumentaciju pokriva HZZO. Udruga se bori za veći broj lijekova za hepatitis B, jer zasada od 6 mogućih lijekova u Hrvatskoj je dostupan tek jedan.